Nakon visokoškolskog obrazovanja, mladi stručnjaci imaju nedostatak vještina u primjeni stečenog znanja. S druge strane, poslodavci zbog sve dinamičnijeg gospodarskog okruženja žele odmah zaposliti osobu koja može davati rezultate. Često se pojavljuje kontradiktorna tvrdnja kako je nemoguće naći posao s fakultetskom diplomom, odnosno stav poslodavca kako nema dovoljno stručnjaka koje bi oni zaposlili. Ovaj društveni fenomen posebno dolazi do izražaja kad je nezaposlenost u porastu i kad je naglašena nekonkurentnost domaćeg gospodarstva. Stoga je Tehnološki park Varaždin sa svojim partnerima pokrenuo projekt YICT, Young Innovative Career Trackers, ili Mladi lovci na karijeru. Projektni partneri su Varaždinski fakultet organizacije i informatike, grad Varaždin i ICT klaster Hrvatske. Važnu ulogu imao je i suradnik na projektu, Microsoft Inovacijski centar. Na jednu stranu stavljene su tvrtke koje žele pokrenuti novi projekt, a nemaju odgovarajuće stručnjake, a na drugu mladi nezaposleni stručnjaci i studenti završnih godina fakulteta. Utvrđene su potrebe za zanimanjima i pokrenute su edukacije sa stvarnim primjerima projekata koje su tvrtke u projektu predložile. Prijavilo se 62 polaznika i 15 tvrtki. Tijekom projekta potpisano je 11 ugovora o radu, što je bilo više od očekivanja. Očekuje se još 20 radnih mjesta i barem 5 start-up tvrtki koje ostvaruju pravo na 20.000 kuna bespovratnih sredstava i inkubaciju u Tehnološkom parku. Završila sam fakultet organizacije i informatike tu u Varaždinu i smjer informacijski sustavi i tražila sam posao 6 do 7 mjeseci i tada sam radila jedno vrijeme kao ekonomist sa srednjom stručnom spremom. Došla sam u sklopu YICT projekta na praksu u tvrtku Abit i nakon tjedan dana su mi ponudili ugovor o radu. Završio sam fakultet tu u Varaždinu, znači fakultet organizacije informatike, 4-godišnji, znači dodiplomski studij, smjer informacijski sustavi i zvanje imam diplomirani informatičar. Bez posla sam bio pa skoro godinu dana, znači od kako sam završio fakultet. Problem je pronaći dovoljno spremnu i dobro obrazovanu informatičku, znači, radnu snagu. Teško se zaposliti odmah poslije faksa bez iskustva. Ovo je bila jako dobra ideja i projekt da se te mlade ljude koji imaju i diplome ili su blizu diplome dodatno pouči, odnosno dodatno im da obrazovanje pravih, onih konkretnih, praktičnih stvari. Projektom sam super zadovoljan jer sam uspio proširiti i produbiti svoje znanja koja su mi nedostajala. To me olakšalo, znači, i cijelu proceduru oko samog zaposlenja. Od njih 6 koji su bili involvirani kasnije u moje projekte, 2 sam već zaposlio. Ja sam se uključio u projekt jer sam trebao kvalitetne radne mlade snage, a to je bio jedan od načina kako doći do njih. Iskustvo je osnovno što smo stekli formalna znanja i iskustva na tome projektu. Stekli smo i neka radna iskustva koje su u biti od dosta nas polaznika bila i prva radna iskustva, a i stekli smo puno kontakata sa poslovnim firmama koje se u našoj struci. Obrazovni program u sklopu YICT projekta zamišljen je tako da pokrije najatraktivnije i najaktualnije teme i područja iz IT-a prilagođene potrebama na tržištu rada. Programom je obuhvaćena najmodernija tehnologija i tako je poseban naglasak bio na mobilnim tehnologijama i računalstvu u oblaku. Cilj projekta bilo je educirati 40 mladih ljudi. Većinom su to studenti završnih godina fakulteta i dugotrajno nezaposlene osobe mlađe od 30 godina. Učesnicima u samom projektu pružena je mogućnost da dobe financiranje za svoje projekte putem programa POC, Proof of Concept, gdje se može dobiti 50.000 eura bespovratnih sredstava. Tema ovog projekta i njegovo područje, njegov projektni zadatak je usko vezan uz naše poslovanje, znači uz našu zapravo misiju. Jer naša misija je da uz ostalo hrvatskoj industriji, društvu, javnoj upravi osiguramo određen broj visoko kvalitetnih stručnjaka informatičkog profila. Mi smo s jedne strane stavili poduzetnike, a s druge strane mlade stručnjake koji su tek završili formalnu naobrazbu, ali nemaju dovoljno vještina u primjeni i ovladavanju tehnologija, tako da smo jednostavno sve
aktivnosti koje su potrebne za ubrzavanje tog procesa isfinancirali i u tijeku samog projekta dogodilo se 10-ak ugovora o radu, a nakon toga očekujemo pokretanje novih između 5 i 7 novih tvrtki koje će biti zapravo kompletne napunjene sa ljudima koji su završili naobrazbu u tom projektu. Osim ovog rezultata na projektu ustrojen je fond gdje bi se godišnje barem 5 mladih tvrtki tog tipa pomoglo i naravno inkubiralo u Tehnološkom parku Varaždin.